Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti za E1 televizije. Evo što smo izdvojili za vas. Izglasana nova vlada. Provjerili smo kakva su očekivanja građana. Deveti put na ulicama metropole održan hod za život. Na Mirogoju obilježena 79. godišnjica Blajburga i križnog puta. Nakon cjelodnevne rasprave, sinoć je u Hrvatskom saboru izglasano povjerenje novoj vladi Republike Hrvatske. Nova vlada, koju čine članovi HDZ-a i DP-a, prvu sjednicu imat će već u ponedjeljak. Svoja očekivanja podijelili su politički akteri. Nakon malo dogovora, sve je bilo spremno za tradicionalnu fotografiju koja na saborskim stepenicama okuplja članove vlade, koja je sinoć dobila povjerenje saborskih zastupnika. Zahvaljujemo većini u Hrvatskom saboru koja nam je ukazala povjerenje da postanemo po treći put vlada Republike Hrvatske nakon današnjeg predstavljanja programa i novih članica i članova vlade. Čestitam svim kolegicama i kolegama koji su dobili ovo povjerenje Hrvatskoga sabora i sada nakon prisege i usvajanja programa nastojat ćemo, kao što smo to činili u proteklih 8 godina, predano raditi u interesu hrvatskoga naroda, svih naših sugrađana, našeg gospodarstva, povezanosti domovinske iseljene Hrvatske i realizirati program na temelju kojeg smo dobili i povjerenje hrvatskih birača. Prva sjednica nove vlade održat će se u ponedjeljak, a očekuje li novi stari predsjednik Hrvatskog sabora takozvanih 100 dana mira? Pa to je bio nekad, sjećam se, kako sam već podosta dugo u politici, običaj da nakon što bude izabrana nova vlada, ona dobije 100 dana mira, ali meni se čini da u današnje vrijeme niti 100 minuta nemaš mira, nego odmah moraš pokazati što znaš, iskazati svoj program, svoje stavove i predstaviti ljude i od njih se očekuje da vrlo brzo djeluju. Dakle, ne očekujem 100 dana mira. No zato očekujem. Očekujem političku borbu, nastavak političke borbe, ali isto tako naglašavam važnost toga da nova hrvatska vlada isto tako nastavi sa snažnim, sa jačanjem međunarodnog položaja Republike Hrvatske, sa snažnom politikom zaštite nacionalnih interesa, mjerama koje se tiču naše sigurnosti i stabilnosti, naravno životnog standarda hrvatskih ljudi, povećanja plaća, mirovina, zaposlenosti i svega onoga što je važno za kvalitetan život hrvatskih ljudi. Dio vlade su i 3 ministra iz redova Domovinskog pokreta. Očekujem da će dobro i kvalitetno raditi svoj posao. Ministri imaju demokratski legitimitet, a na njima je da pokažu koliko dobro i kvalitetno znaju voditi svoje resore. Očekivanja prema svima koji su preuzeli jučer odgovornost su visoka i vjerujem da će svi pokazati da mogu itekako uspješno voditi svoje resore. Svoje viđanje nove vlade dao je jedan od njezinih potpredsjednika te ministar hrvatskih branitelja. Vjerujem da će vlada odraditi cjelokupni svoj mandat. U potpunosti smo usuglasili sva bitna područja sa našim koalicijskim partnerima i da ćemo realizirati naš program i da ćemo postići one ciljeve i u pogledu da Hrvatska bude uspješna, da Hrvatska bude vitalna, da Hrvatska bude pravedna, da Hrvatska bude održiva, a posebno danas u okruženju u kojem živimo prepunom nesigurnosti, da Hrvatska bude sigurna. Na novu vladu osvrnuo se i predsjednik Republike Zoran Milanović. Poručio je kako to nije nova nego stara vlada, te da je to sve isto. Dodao i kako je premijer isti i samo neka on prijeti i upire prstom. A što misle naši sugrađani, slažu li se s predsjednikom Milanovićem ili su ipak optimistični? Doznajte u Glasu Zagrepčana. Pa ja mislim da će oni uspjeti se uskladiti. Kako gledate na ovu koaliciju HDZ-DP-a? Mogu li oni izdržati jedan cijeli mandat? Nisu planirali tako i u svojim predizbornim nisu, ali mislim da će se uskladiti za Hrvatsku. Ništa novo, sve po starom. Kako gledate na ovu koaliciju, vladu čine HDZ i DP? Pa mislim da se ništa neće promijeniti. Kako gledate na ovu novi postav vlade? Pa sinoć nisam gledala, bila sam zauzeta, tako da nisam mogla.
Mislite li da će evo ova koalicija HDZ-DP-a izdržati jedan mandat? Pa čujte, sad moguće je. Tu pravila nema. Mi možemo samo se nadati ili će ovi ili će oni. Ne znam. Jako teško pitanje. Želim svu sreću, ništa drugo. Odnosno, njima obavezu, a nama neka Bog pomogne. Mislite li da ova koalicija DP-a i HDZ-a može izdržati cijeli mandat? Jako, jako teško kad vaš gledate detalje. Ne znam šta bi rekla, ali nešto me smeta, ali ne znam kristalizirati. Nisam optimistična. Mislim da budu se brzo po... Ovaj suživot DP-a i HDZ-a po vama ne može opstati dugo? Ne vjerujem. Daj Bože da budu ostali stalno. Teško mi je reći. Svašta može biti, a gledajte s obzirom na to kakvih su provenijencija, da kažem, Domovinski pokret, HDZ, meni se čini da je to jedna nategnuta vlada. Mislite da ne mogu opstati jedan cijeli mandat? Ta njihova koalicija? Možda bi i mogli. Možda bi i mogli ako bi se znali uskladiti. Ako bi se znali kroz to vrijeme uskladiti. A sve ovisi o ljudima. Povorka Hora za život u kojoj je bilo nekoliko tisuća ljudi prošla je centrom metropole uz jasne poruke. Okupljeni su istaknuli kako je potrebno zaštititi život od začeća do prirodne smrti. Manja skupina prosvjednika povorku je dočekala u Ilici, no sve je prošlo bez incidenata. Deveti put na ulicama metropole održan je Hod za život. Geslo ovogodišnjeg okupljanja je glas rođenih za život nerođenih. Nadamo se da će promjena zakona kao prvo zaštititi nerođeno dijete u Hrvatskoj, a kao drugo da će se izdvajati veća sredstva za pomoć majkama, trudnicama i rodiljama i mladim obiteljima s djecom koje donose budućnost ovoj zemlji. Mi se zalažemo da zakon štiti, bude usklađen sa znanošću i da štiti život čovjeka od začeća do prirodne smrti. A način na koji će se to provesti ostavljamo saborskim zastupnicima, pa onima koji odlučuju o zakonima. Naša je želja da zakon štiti život od začeća do prirodne smrti. Povorka se okupila kod Hrvatskog narodnog kazališta. Tisuće ljudi zatim su krenule prema Zrinjevcu preko Frankopanske Ilice i Trga Bana Jelačića, a čula se i trenutno najpopularnija pjesma u državi. Sa Zrinjevca je poručeno da pobačaj nikada nije rješenje, te da je znanost pokazala da je život svakog od nas počeo začećem. Ne postoji pravo na prekid života nedužnog ljudskog bića u majčinoj utrobi. Postoji samo pravo na život. Hod za život beskompromisno stoji na poziciji da je svaki ljudski život vrijednost sam po sebi. Želimo zakonom osigurati i zaštititi nerođeno dijete čije srce kuca već 18. dana od začeća. Tražimo izdvajanje javnog novca za potporu trudnicama i obiteljima s djecom. Tražimo zakonski okvir koji se temelji na znanosti, a ne na kulturi, ideologiji smrti. Dodala je i kako je svako dijete željeno od nekoga. Za malog Ivana i Zaprešića stoje bračni parovi u redi, puni ljubavi koji bi ga htjeli posvojiti. Ovim putem hvala i njegovoj majci na hrabrosti što ga je nosila 9 mjeseci i rodila. A kako bismo osigurali odgovarajuću skrb za bebe poput Ivana, zatražili smo od Sabora, Vlade i nadležnih ministara
da se u hitnu proceduru stavi zakon koji će omogućiti ženama anoniman porod. Okupljenima se obratila i Zorka Pivac, koja sa suprugom Ivicom ima 8 djece. Da ste me recimo prije 17 godina mene i Livicu pitali hoćemo li imati toliko djece i koliko djece planiramo imati, ne bih vam znala odgovoriti jer u mom Imotskome, u Grubinama gdje sam rasla, većina obitelji je imala 3 djece. Kod mojih je bilo 3 Ivičinih 3 i meni je nekako u glavi se podrazumijevalo kao možda 3. No, čim sam počela rađati, odmah se vidjelo da to neće baš tako biti. Evo i hvala Bogu da nije bilo po našemu i onako kako sam ja to zamislila u svojoj glavi. Kada vidimo našu djecu, u njima otkrivamo zapravo potpuno različite ljude. Znači, oni nisu štancane kopije. Svatko od njih ima svoje želje, potrebe, svoje sposobnosti, svoja propitkivanja i svakome od njih je potrebno pristupiti na različiti način. To nije uvijek lako i zahtjevno i nije jednostavno. Međutim, sav taj trud, sve to, te neprospavane noći zapravo su ulaganje u jedan novi život, u jednog novog čovjeka i evo, u njegovu budućnost. Istovremeno dok se odvijao u Zagrebu, Hod za život je po treći put održan u Vinkovcima. Ove godine sudjeluje 15 gradova diljem Hrvatske. Na Mirogoju je obilježena 79. godišnjica Blajburga i Križnog puta. Komemoracija na samom Blajburškom polju i ove godine izostala, ali iz njegova počasnog voda se nadaju kako će okruglu obljetnicu ipak obilježiti na samom mjestu tog strašnog zločina iz 1945. Kod Mirogojskog središnjeg križa zapaljene su svijeće i položeni vijenci za sve žrtve koje su u 45. godine svoje živote skončali na Blajburgu i diljem bivše države po takozvanom križnom putu. Osim državnog vrha, bilo je tu i nekoliko desetaka građana kojima ovaj dan mnogo znači. Ovaj dan je za hrvatski narod veliki dan. Samo, znate, nisu u Hrvatskoj nisu svi Hrvati. Jesu na papiru, ali jako je malo ovi drugi. Ovaj dan ljudi malo znaju, ali ovaj dan znači puno za hrvatski narod. Nek se situ što je bilo, kako su prošli naši stariji, a isto smo mi prošli ni hrvatski vojnici, to i 90. godina. To je čisti preslik. A počas žrtvama odali su i izaslanstva vlade i sabora. Njegov predsjednik Gordan Jandroković osudio je komunistički režim zbog brutalnih ubojstava civila i poražene razoružane vojske bez ikakvog suđenja. Ovo je bio primjer već u samom početku kako će se tadašnji pobjednici odnositi prema onima koji su poraženi i koji su imali drugačije političke stavove. Dakle, vrlo svirepo, vrlo okrutno ubili su velik broj ljudi. Tu nije bilo suđenja, dakle ubijani su mimo međunarodnih konvencija, mimo bilo kakvog morala i pravde. Ona će, vjeruje prvi čovjek počasnog Blajburškog voda Milan Kovač, na kraju ipak biti zadovoljena. Naime, prvi korak za vraćanje komemoracije na Blajburško polje je ostvaren. Zemlju smo prije par dana uknjižili 1/1 i ona je konačno vlasništvo počasnog Blajburškog voda. Sada vodimo sudski spor oko povrata povijesnog hrvatskog grba sa prvim bijelim poljem. Na dobrom smo putu da to u skorije vrijeme, jer ročište je u tijeku, idući tjedan imamo dodatno ročište i vjerujem da će se to riješiti. I treći slučaj koji vodimo je pred Ustavnim sudom Austrije da se pobije ona sramotna rezolucija na temelju koje su donijeli odluku da bi se mogla zabraniti komemoriranje na Blajburgu. Ja vjerujem da ćemo dobiti sve 3 bitke i da će se komemoracija ponovno održavati na Blajburškom polju. Na kojemu je svoje živote ostavilo prema dosadašnjim nepotpunim istraživanjima oko 70 000 ljudi.
a još 30.000 po križnim putevima diljem bivše države. Njihovi ostaci danas, 79 godina nakon strašnog masakra, otkrivaju se sasvim slučajno. Svjedočimo tome u proteklim godinama kad intenzivno tragamo za sudbinom tih ubijenih ljudi. Više od 600 lokacija probnih iskapanja, traganja za posmrtnim ostacima. Posljednji je bio, svjedočili ste tome, ovo proljeće u Gospiću, u samom centru grada, gdje smo ekshumirali i dostojno ispratili na posljednji počinak više od 150 nedužnih žrtava. Za sve njih, kod crkve Muke Isusove u Maclju, služena je sveta misa. Memorijal Žarka Peše, čovjeka koji je svojim životom i radom zadužio hrvatsku konjičku scenu, ove će se nedjelje održati 4. godinu zaredom. Glavni organizator, Konjički klub Zagreb, zbog višemjesečnih zavrzlama na hipodromu radi s suženim kapacitetom, ali za sutrašnji spektakl, poručuju, ničeg neće nedostajati. 4. godinu zaredom na hipodromu će prodefilirati konjske zaprege u čast Žarka Peše, čovjeka koji je svojom nesebičnom ljubavlju prema tim plemenitim životinjama oplemenio i sam prostor hipodroma te značajno unaprijedio rad konjičkog kluba. Žarko Peša je bio čovjek za vrijeme čijega mandata su i nastala ova borilišta koja se nalaze iza nas. Bio je čovjek koji je zaslužen da je današnji zagrebački hipodrom izgleda ovako kako izgleda u smislu vizuala. Znači, on je bio jedan od tih ljudi koji je doveo Svetog oca Ivana Pavla drugoga na prostor Zagrebačkog hipodroma zajedno tada sa državnim vrhom Republike Hrvatske. I Zagrebački hipodrom je tako i promijenio svoj izgled. On nije ovako izgledao u 90-ima. I za vrijeme toga mandata je došlo i svjetski kup u preskakanju prepona, Samsung i Volvo, koji su se održavali ovdje od 95. godine. A već 4 godine prošle su otkad je legendarni Leopard iznenada napustio ovaj svijet. Ipak ogroman broj sudionika ovogodišnjeg memorijala dokaz je da je Peša na njemu ostavio neizbrisiv trag. Imamo preponsko i dresurno jahanje na repertoaru, znači natjecanja počinju u 8, završavaju u 18 sati. Otprilike imamo oko 150 konja, što je, kao što sam rekao, iznimna posjećenost naših prijatelja. Cijela Republika Hrvatska dolazi njemu na memorijal i jako smo ponizno zahvalni svim tim ljudima, obiteljima koji dolaze na Zagrebački hipodrom sutra, jer je idući vikend i vikend iza su dva najjača natjecanja u gradu Zagrebu, a to je prvenstvo Zagreba i međunarodni lipanjski turnir. Tjedan dana prije takva dva jaka natjecanja da dođe 150 jahačih parova je velika, velika stvar. Još jedanput se zahvaljujemo svima na dolasku. Pogotovo u situaciji ističe ulaga u kojoj hipodrom radi suženim kapacitetom zbog zavrzlama s nadležnim gradskim uredom. Postoje određeni limiti koji nisu prije postojali. Imamo određene probleme u dnevnom funkcioniranju, imamo određene probleme u nekakvom, ajmo reći, srednjoročnom funkcioniranju gdje su određene stvari u zastoju. To treba reći, to je sad trenutačno tako, ali opet ponavljam, po završetku tih postupaka i po završetku da li će, koja će to strana pobijediti, ja ne mogu uopće prejudicirati to, ali su nas uvjerili iz gradske uprave, to jest iz ustanove za sportske objekte, da će se sve vratiti u normalni režim rada kako je bilo prije ovih svih događaja. Za kraj, evo i poziva na nedjeljno druženje. Ulaz na objekat je slobodan, uz predočenje osobne iskaznice na vratima, dobiva se besplatna ulaznica i ulaz je zapravo nesmetan. Samo se evidentira ulazak, tako da ne bi smjelo biti nikakvih problema. Realno, svi mogu doći koji žele, ulaz je slobodan. Dok smo u iščekivanju druge finalne utakmice Kupa Hrvatske koja će nam otkriti hoće li osvajač Rabuzinova Sunca biti Dinamo ili Rijeka, održana je redovita 6. sjednica Dinamovog izvršnog odbora. Evo najvažnijih zaključaka. Smatrao je izvršni odbor da nije u poslovnom uzusu da se ugovori budu
otpremnine do kraja ugovora, nego da se uskladi kao što i gospodin Manenica ima ugovoru na 6 mjeseci, što je neka i zdrava poslovna praksa. Gospodin dopredsjednik Dubravskog Skender je dobio zadatak da to učini i on je to učinio i o tome je izvijestio izvršni odbor na način da je razgovarao sa 2 člana izvršnog odbora i možemo reći da je osigurano normalno funkcioniranje uprave. S predsjednicom uprave razgovori nisu vođeni zbog toga što je večer prije planiranog dana razgovora objavljena vijest na web stranicama Županijskog državnog odvjetništva da je podignuta optužnica protiv 3 okrivljenika vezano za slučaj o kojem ste izvještavali i prije. I iz tog razloga nije određen razgovor, već je na današnjoj sjednici izvršnog odbora donešena odluka da će gospodin Skender zajedno sa članom uprave za financijska i opća pitanja, dakle pravna pitanja, gospodinom Manenicom odrediti odvjetnički ured koji će izraditi pravno mišljenje u najbržem mogućem roku po pitanju zakonitosti i opravdanosti nastavka radnog odnosa Vlatke Peras u Dinamu, kao i po pitanju zakonitosti i opravdanosti ugovorne otpremnine Vlatke Peras prema nekim odredbama članaka ugovora o radu. Toliko od mene. Članovi izvršnog odbora će odmah po izradi pravnog mišljenja biti obaviješteni o tome. Pogledajmo još i kakve nam vremenske prilike ili neprilike donosi sami kraj tjedna. U Zagrebu će biti djelomice sunčano i nestabilno. Poslije podne je mogući jači razvoj oblaka uz pljuskove s grmljavinom lokalno i izraženije. Vjetar većinom slab. Najniža temperatura od 10 do 14, najviša dnevna od 25 do 27 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji promjenjivo i nestabilno. Uglavnom u drugom dijelu dana mjestimica kiša i pljuskovi s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženiji. Vjetar na kopnu većinom slab uz pljuskove moguće pojačan, a na Jadranu umjereno jugo. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 14, na moru između 14 i 19, najviša dnevna uglavnom od 22 do 27 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti pod utjecajem juga na Jadranu te povremene kiše koja će najvjerojatnija biti na Jadranu i u Lici. Stoga bi meteoropati mogli biti lošijeg raspoloženja, nervozniji i brže se umarati nego prethodnog dana, dok su kod kroničnih bolesnika moguće nešto veće tegobe vezane uz njihove bolesti. Bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak vikenda. Hvala na pozornosti. Doviđenja.